Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege. Dopustite mi da se osvrnem u nekoliko rečenica na jučerašnji sastanak odnosno jučerašnje gostovanje gospođe Zlate Šipek Hrvoj ili kako se već ta gospođa zove. Sreća ili nesreća, imao sam jučer nekog drugog posla pa nisam mogao biti, sreća za nju da nisam bio tamo. Ona je tamo branila se od onoga što ne radi, što ne može raditi itd. Ja ću danas govoriti o onome što ona radi. Citirat ću prije svega njezine riječi kako se žali na nedostatak kapaciteta odnosno broja ljudi odnosno financija itd. pa onda nemoguće sve te milijune stvari procesuirati. Kaže zbog mjera Ministarstva pravosuđa intenzivira se rad sudova i zakazuje se veći broj rasprava što doći postojećim kapacitetima već sada teško može pratiti i za očekivati je da će doći do zastoja i pasti broj riješenih predmeta. Pa kaže predmeti se obrađuju onom dinamikom koja se, kako se provode izvidi, a to ovisi o više činjenica. Ako mislite da je ovo zadnje slučajno, a vezano uz ove poruke, onda ako znamo da preko 3 milijuna iznose stranice samo digitalnih dokaza, njihovo analiziranje traje mjesecima i godinama. Uz broju ljudi koje imamo to je nemoguće. Ok, ono što je moguće za spomenutu gospođu i za DORH je da se bave politikom. Svi političari, posebno vladajući, se kunu u takozvanu trodiobu vlasti, ali se gospođa Hrvoj Šipek ili Šipek Hrvoj itekako bavi politikom. Ja ću vam sad reći dva konkretna primjera, vežu se, osobna su, dakle vežu se uz mene osobno i uz Hrvatsku seljačku stranku, najstariju stranku koja u kontinuitetu djeluje u Hrvatskoj. Naime, prije 2 godine, prvi slučaj, prije 2 godine, više od 2 godine bila je izborna skupština nakon koje su nezadovoljenici unutar stranke podigli kaznene prijave protiv mene i cijelog niza ostalih ljudi i upravo je to bio argument da Ministarstvo uprave više od 4 mjeseca nije htjelo potvrditi da je skupština pravovaljana, na kraju jest, a u tom periodu su svi politički oponenti i iz HSS-a i izvan HSS-a uništavali 4,5 mjeseca HSS i onemogućili praktički da se možemo kvalitetno pripremiti za lokalne izbore, što je rezultiralo direktnim utjecajem na opozicijsku političku stranku koja je u to vrijeme kad je to počelo bila 2. ili 3. po snazi opozicijska stranka u Hrvatskoj. Dakle, to radi Zlata Hrvoj Šipek i to je radila. Da li je to namjerno ili slučajno, ne trebam uopće pretpostavljati. Radila je za one koji su ju birali, a birala ju je saborska većina, birao ju HDZ. Ona ne samo da nije neovisna, ona je ovisna, ona je HDZ-ovka, a prije toga je bila članica partije, kao što je i danas 90% HDZ-ovaca, bivši partijaši iz vremena Jugoslavije, a danas se predstavljaju kao velikim domoljubima. Druga stvar, mene osobno je zbog jedne izjave, dakle zbog verbalnog delikta, kao saborskog zastupnika koji ima imunitet, neka minorna politička stranka, ali ipak politička stranka koja ne znam ni kak se zove, nije dakle parlamentarna stranka, prijavila Državnom odvjetništvu, napisala kaznenu prijavu zbog nekakvog govora mržnje ili ne znam čega, zbog moje izrečene riječi. Državno odvjetništvo je, zamislite, postupalo po tom predmetu, vidjeli su i sami da je suludo da se radi o kaznenoj prijavi, nego su ju preinačili u prekršajnu prijavu i u roku 3 mjeseca sam pozvan na sud kao optuženi zbog prekršaja temeljem toga i toga po službenoj dužnosti u ime Republike Hrvatske Državno odvjetništvo. Na prvostupanjska presuda je u roku 10 minuta bila donesena u moju korist, ali oni imaju i resursa i novaca i ljudi i svega žaliti se na tu presudu. S time se stignu baviti, a s onime s čime se trebaju baviti to ne stignu. I to je laž da ne stignu. Ako stignu ovo, stignu i ono. Dakle, neće, ne žele. Državno odvjetništvo, svaka čast, tamo ima, siguran sam, ja ih osobno poznajem, kvalitetnih ljudi, poštenih ljudi, čestitih ljudi, ali Zlata Hrvoj Šipek to nije. Ona je izdanak HDZ-ove političke koruptivne hobotnice. Jedino što ta gospođa može napraviti, jedino što ja očekujem i hrvatska javnost je da
izađe, da da ostavku i nek se onda normalno, kvalitetno, legalno učlani u HDZ gdje i pripada. Hvala lijepa. Izašao je stajalište ove kluba.